Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, drage sestre muslimanke, dragi postači, mjesec Ramazan je mjesec strpljenja. Strpljenje u mjesecu Ramazanu ogleda se u sljedećem. Strpljenju radi Allaha subhanahu wa ta'ala na postu mjeseca Ramazana, na ramazanskom postu. Post mjeseca Ramazana jedan je od temelja Islama. Ono što neizostavno mora se nalaziti kod svakog muslimana i svake muslimanke. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao je, kako nam prenosi Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, rekao je: bunijel islamu ala hams. Islam je sagrađen na 5 temelja. Islam je sagrađen, stoji i opstoji na 5 temelja. Svjedočenju da nema drugog istinskog Boga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočenju da je Muhammed Allahov poslanik. Obavljanju namaza, izdvajanju zekata, hodočašćenju Kabe i postu Ramazana. Dakle, post mjeseca Ramazana jedan je od temelja Islama. Ono što neizostavno svaki vjernik i vjernica moraju imati pri sebi. Stoga, tokom mjeseca Ramazana dok se posti potrebno je biti strpljiv kako bi se kod sebe očuvao ovaj temelj Islama. I vjernik tokom mjeseca Ramazana i trpi sve tegobe, teškoće koje ga zadese dok posti, međutim ustrajavajući u tom strpljenju. Bivajući strpljiv, te teškoće, te tegobe posta polahko iščezavaju, odlaze, tako da na kraju vjernik i vjernica sa zadovoljstvom ovaj ibadet čine Allahu subhanahu wa ta'ala i nakon mjeseca Ramazana ovo strpljenje i ovo zadovoljstvo manifestira se tako što vjernik nakon mjeseca Ramazana u svakom drugom kasnijem mjesecu nastoji postiti makar 3 dana. Makar 3 dana. Jer je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rekao: post mjeseca strpljenja, dakle post u Ramazanu, i 3 dana svakog mjeseca ravno je, jednako je cjeloživotnom postu. Dakle, ko bude postio mjesec Ramazan, bude strpljiv na tome i nakon mjeseca Ramazana u svakom mjesecu bude postio makar 3 dana, to će biti ravno kao da je postio cijelu godinu. Post u mjesecu Ramazanu rezultira i izgrađivanjem strpljenja, postizanjem strpljenja u izvršavanju svake pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, u činjenju svakog dobrog djela radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato utkaj u svoju dušu strpljenje, okiti se strpljenjem, budi strpljiv kako bi ova mnogobrojna dobra djela mogao učiniti u mjesecu Ramazanu i nakon mjeseca Ramazana. Također, strpljenje u mjesecu Ramazanu se manifestira i ostavljanjem grijeha, ostavljanjem loših dijela, ostavljanjem svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, što Allah ne voli, ono što izaziva Allahovu srdbu, što ga srdi i slično. Nije strpljenje samo na činjenju dobrih dijela, već je strpljenje i na ostavljanju loših dijela. Zato budi strpljiv, čini dobra djela, sustegni se loših dijela, u svemu tome budi strpljiv i ustrajan, pa očekuj, nadaj se Allahovoj nagradi, i to kakvoj Allahovoj nagradi. Rekao je uzvišeni Allah: innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Samo će strpljivi bez računa biti nagrađeni. Samo će strpljivi biti obilno nagrađeni. Koliko će biti nagrađeni, to nije poznato.
to nije obznanjeno, to ljudi ne znaju, zna Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini. A obično ono što se skriva od naših očiju ili našeg saznanja na bilo koji način, time se postičemo na dotični ibadet. Pa nas Allah subhanahu wa ta'ala ovim ajetom postiče na strpljenje, da izgradimo kod sebe strpljenje na činjenju dobrih dijela i pokornosti njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, na ostavljanju loših dijela i grijeha i na svemu onome što nas zadesi na tom putu, da budemo strpljivi od onoga što nas zadesi od Allahove subhanahu wa ta'ala odredbe. U svom životu, dragi brate i sestro, budite strpljivi, budite čedni, nastojte biti neovisni od ljudi. Ne stojte pred vratima drugih ljudi, ne tražite od njih, već svoju potrebu iznesite samo Allahu subhanahu wa ta'ala. U hadisu Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala kaže se, pojedine ensarije u Medini tražile su od Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam da im udjeli od imetka, pa im je udjelio. Tražile su ponovo, pa im je opet dao. I ponovo su tražili i dao im je, sve dok taj imetak nije potrošio na njih. Sve, u potpunosti. Pa je nakon toga rekao, kod mene neće biti nikakva dobra, a da ga ja ostavim sebi i da ga ne podijelim među vama. Da ga ne podijelim vama. Međutim, onaj ko bude nastojao biti čedan, Allah će ga i učiniti čednim. Onaj koji bude nastojao biti neovisan od ljudi, Allah će ga i učiniti neovisnim od ljudi, i onaj koji bude nastojao biti strpljiv, Allah će ga i učiniti strpljivim. Doista čovjeku nije dat bolji i veći poklon od strpljivosti. Allahu akbar. Čovjeku nije dato veće dobro, niti bolje od strpljivosti. Zato nastoj biti strpljiv. Nastoj biti strpljiv kako bi te uzvišeni Allah i počastio ovim poklonom, odnosno učinio strpljivim. Dok postiš, ti pokazuješ strpljenje na ostavljanju jela i pića. Allah subhanahu wa ta'ala propisao nam je post, da postimo, da se sustegnemo od jela, pića i svojih prohtjeva strasti od pojave prave zore do zalaska sunca, do pojave akšama. I mi ostavljamo jelo i piće, trpimo na tome. Strpljivi smo na tome. Dragi brate musliman, kada ostavljaš jelo i piće, strpljiv si na tome. Trpiš sve ono što te zadesi kada ostaviš jelo i piće od gladi, žeđi i ostalo. Dakle, ostavljaš jelo i piće koji su bitni za tvoj život, koji su bitni, neophodni za tvoje zdravlje. Zašto da ne ostaviš duhan? Zašto da ne ostaviš cigarete koje su štetne po tvoje zdravlje? Subhanallah. Ti ostavljaš jelo i piće koje je bitno za tvoje zdravlje, za tvoj život, a nećeš da ostaviš duhan koji je štetan po tvoje zdravlje. Subhanallah. Ostavi ga radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Jaka volja, odlučnost i iskrena namjera radi Allaha subhanahu wa ta'ala mogu sve, zato reci jedan put ne. Ostavi se toga. Rekao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, nema nanošenja štete ni sebi ni drugima. Nije dozvoljeno da nanosi štetu ni sebi ni drugima. Zato ostavi se duhana, kako bi ti Allah subhanahu wa ta'ala zato opisao dobro djelo. Kaže se u hadisu da meleki kažu, gospodaru, taj i taj tvoj rob želi da učini loše djelo. Allah subhanahu wa ta'ala poznaje sve dobro nas. Međutim kaže, pratite tog moga roba, pa ukoliko učini to loše djelo koje namjerava, onda mu ga i upišite takvim. Upišite mu jedno loše djelo. Međutim, ukoliko ga ostavi, ne učini ga, onda mu upišite jedno dobro djelo, jer ga je doista ostavio samo radi mene. Neka te ramazanski post u mjesecu Ramazanu i strpljenje koje se kod tebe izgradi tim postom, neka te okoristi, poboljša i u tvome odnosu prema drugim ljudima koji te možda uznemiravaju, dok ih savjetuješ, dok im se obraćaš, nastojiš im doprinijeti maksimalnu korist, oni te uznemiravaju, oni te oslovljavaju na svakakav način, svakakvim imenima i slično, nastoj biti strpljiv. I tada pokaži svoju strpljivost, svoju blagost. Prenosi nam
Ibn Omer radijallahu anhuma da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, vjernik koji se miješa s drugim ljudima i strpljiv je na njihovim uznemiravanjima, bolji od vjernika koji se ne miješa s ljudima i ne trpi njihova uznemiravanja. To što te provociraju, to što te uznemiravaju, nazivaju svakakvim imenima, strpi se na tome. Nemoj da te njihova uznemiravanja i njihove uvrede odvrate od kontakta s njima i od savjetovanja istih. Nama vjernicima strpljenje je potrebno tokom cijelog života. Zato nastoj sve dok si živ da se boriš sa svojom dušom, da je savjetuješ na dobro, da čini dobra djela i da se ostavi loših djela na tom putu savjetovanja i popravljanja svoje duše. Dokle god si živ, potrebno ti je strpljenje. Svima nama potrebno je strpljenje. Zato nastojimo se okititi strpljenjem, uz strpljenje i blagošću. Ne samo da se strpimo i da se na nama vidi da pucamo od muke, ali ne želimo ništa da kažemo niti da uradimo, ne, već neka se na našem licu, našim riječima, našim postupcima vidi i blagost. Ukoliko, dragi brate, kod sebe objediniš strpljenje i blagost, znaj da si postigao jedan od posebnih dijelova imana, jedan od najvisočijih dijelova imana. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada je upitan koji je to iman najbolji, rekao je strpljenje i blagost. Strpljenje i blagost najbolji su dijelovi imana. Kada kod sebe postigneš strpljenje, onda traži od drugih da budu strpljivi, jer je doista u strpljenju uspjeh i sreća. Ne može se postići ni u dunjalučkim ciljevima ništa bez strpljenja. Ne može se postići uspjeh, ne može se sretno živjeti ni na dunjalučki bez strpljenja. Dakle, nastojimo biti strpljivi i preporučujemo svim drugim ljudima strpljenje. Tražimo od drugih ljudi strpljenje kako bismo svi mi živjeli u rahatluku. Ne zaboravi riječi Allaha subhanahu wa ta'ala u jednoj od posebnih kuranskih sura za koju islamski učenjaci kažu da nije objavljena ni jedna druga kuranska sura, da je samo objavljena ta kuranska sura, ona bi bila dovoljna. To je sura El-Asr. Kaže subhanahu wa ta'ala وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرِ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Tako mi vremena, svi će ljudi stradati, svi će ljudi propasti, izuzev onih koji budu vjerovali, koji budu činili dobra djela, koji budu preporučivali, savjetovali jedni drugima istinu i koji budu preporučivali, savjetovali, tražili jedni od drugih strpljenje. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini njegovim strpljivim i blagim, pokornim, iskrenim robovima. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da u ovom mjesecu Ramazanu izgradimo kod sebe strpljenje na pokornosti njemu, strpljenje na ostavljanju grijeha radi njega Allaha dželle ve ala i strpljenje na njegovoj Allahovoj subhanahu wa ta'ala odredbi, na svemu onome što nas zadesi na tom putu. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.